Ponovo stavljam auto iz igara na oglasnik i vještica Aleksandra nam se vratila. Prijavila sam ti profil i oglas i možete biti sramota. Vedran se javio na ovoj oglas i odlučio se malo našaliti. Dam ti dvije nove gume za tačke, jednu traktorsku. Na što sam mu ja odgovorio, ti mi žao neka zeban. Dalibor pita, može slika ispod haube, zanima me filter zraka. Naravno, Dalibore. Je li još dostupno? Nažalost, ne. Što se dogodilo? Vidjela sam da si me smijavao u videu. Ne znam otkud ti pravo da koristiš moje ime i glasovne... Sve sam prijavila policiji.